potaknuti, kako kažu, neutemeljenim i nedobronamjernim izjavama nekih političara i javnih osoba, pripadnici civilne zaštite grada Zagreba izvijestili su javnost o postupanjima i aktivnostima tijekom situacije uzrokovane potresom i epidemijom virusa COVID-19. Ovdje iza mene nalaze se zapovjednici i zamjenici zapovjednika općih postrojbi civilne zaštite grada Zagreba, znači 17 četvrti, 17 zapovjednika i 17 zamjenika. Svjedoci ste djelovanja pripadnika civilne zaštite grada Zagreba i pomoći koju pružaju građanima nakon potresa, posebice u sanaciji i osiguranju oštećenih objekata, pripremi prostora za prihvat stanovništva čiji su domovi pretrpjeli značajno oštećenje u potresu, kao i pomoći ustanovama poput bolnica koje su također pretrpjele oštećenja i to u vidu preseljenja vrijedne opreme i pacijenata na sigurnije lokacije. Od pojave epidemije uzrokovane virusom COVID-19, pripadnici postrojbi civilne zaštite opće namjene grada Zagreba provodili su mjere donesene na državnoj razini, te bili na raspolaganju i pomoći Uredu za upravljanje u hitnim situacijama. A sve to rade volonterski. Stoga su zlonamjerne prozivke doživjeli vrlo emotivno. Znate zašto? Zato što u situaciji potresa i koronavirusa, prije svega zajedništvo, kako kod nas u civilnoj zaštiti, tako treba biti u gradu Zagrebu. Svjedoci smo da toga baš u Republici Hrvatskoj nema. Zato smo sretni i radosni da upravo ovih 17 ljudi zajedno sa pročelnikom smo oko jedan koji se borimo i pomažemo građanima grada Zagreba. I upravo nas zato bole sve informacije, sve one dezinformacije koje prema nama idu vam. A ono koliko smo mi uložili, koliko uložio grad Zagreb, prije svega civilna zaštita i tih tisuća ljudi koji je dan i noć na terenu, mislimo da to nismo zaslužili. Ističu kako su u minutama nakon potresa upravo oni prvi organizirano pružili pomoć zagrebačkim bolnicama. I bilo bi lijepo i korektno od vas medija da razgovarate sa ravnateljima bolnica, da ih pitate ko je to prvi i u kom vremenu došao pomoć bolnicama. Na razraženi sistem uzbunjivanja ove ustanove ovdje, pripadnici civilne zaštite su bili u roku od 45 minuta ispred bolnice Rebro. Sve bolnice, ja sam konkretno nek kolege, zapovjednici drugih dijelova grada Zagreba i gradskih četvrti kažu. Ja znam da su i oni bili u vrlo kratkom vremenu, jer je sistem zapovjedanja ove ustanove i civilne zaštite grada Zagreba razrađen. A djelovali su temeljem prethodno razrađenog plana procjene rizika i plana rada civilne zaštite. Da si neko malo dao više truda, da si uspio malo pročitati ovo, vidjet ćete unutra po čemu se lijepe zelene naljepnice, crvene i ostalo, koliki potresi u slučaju poplave i epidemije. Pa nek si malo, ako bude trebalo truda, možete dati ljudima da pročitaju. Po tome radi civilna zaštita grada Zagreba.